Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji slot igara govorit ćemo o igri pod imenom Wizard of Gems. Radi se o jednostavno i jako zabavnoj igri u kojoj su simboli upravo drago kamenje iz naslova. Oni dolaze u raznim oblicima i bojama, a neke od njih igrači će htjeti osvojiti više od ostalih. Ova igra ima privlačnu značajku padanja, što znači da kada igrač ostvari neki dobitak u vrtnji, simboli koji su mu donijeli taj dobitak nestaju, a na njihova mjesta padaju drugi simboli. To znači da u teoriji može osvojiti beskonačno dobitaka u samo jednoj vrtnji. Kao i velik broj drugih igara, tako i ova ima svoje wild i scatter simbole. Wild simbol je simbol knjige, a on mijenja sve ostale simbole osim scattera kako bi igrač imao veće šanse za dobitkom. Scatter simbol je simbol dragog kamena u obliku zvijezde, a on se pojavlja samo u prvoj, trećoj i petoj roli. Ako igrač uspije u jednoj vrtnji dobiti 3 takva simbola, aktivirat će se besplatne vrtnje. Njih će biti 10, a posebne su po tome što će ovaj čarobnjak kojeg vidite lijevo početi postavljati mnoštvo wild simbola po ploči u tim vrtnjama, tako da će one biti isplative za igrače. Upravo gledate kako to izgleda, a stoga ne čudi da je glavni cilj ljubitelja ove igre doći upravo do bonus vrtnji. RTP u ovoj igri iznosi 96%, a to je sasvim dobro za slot igre jer se RTP iznosi uglavnom kreću od oko 93 do 97% u igrama tog tipa. Možemo tako reći da ova igra ima sve ono što bi trebalo biti privlačno igračima i preporučili bismo je svima koji traže zabavne i isplative značajke. Što se recenzije igre Wizard of Gems tiče, to bi bilo to, a za slične sadržaje pretplatite se na ovaj kanal. Pozdrav do idućeg videa.